Uskrs je najveći kršćanski blagdan. Slavi se središnji dio kršćanstva, Kristovo uskrsnuće. Skrušene molitve, procesije, obredne vatre, blagdanski spravljena jela i kolači i njihov blagoslov u uskršnjoj košari, bojenje uskrsnih jaja, uskrsno čestitanje i darivanje te pjesme o slavu Uskrsa tek su dio pučkih uskrsnih običaja. Uobičajeno je da se običaji razlikuju od mjesta do mjesta, od sela do sela. Kroz vrijeme, djelovanjem ljudi nastaju tradicije karakteristične za određen lokalitet. Jedna od ovakvih, koju župljani Nove Bile već godinama održavaju, jeste tradicija da sastav limene glazbe Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila Travnik prati misu uskrsnog slavlja. Današnji dan, diljem svijeta, za mnoge kršćane je dan radosti. I to za nas kršćane znači da se isplati kročiti naprijed, da se isplati činiti mir, da se isplati širiti radost i veselje. Ma koliko nam bilo teško, ma koliko mnogi naši išli trbuhom za kruhom diljem svijeta, svima poručujem današnji dan daje nam nadu da gdje god čovjek bio, on ostaje povezan sa svojim Bogom. Bilo to ovdje u Novoj Biloj, bilom diljem svijeta. Zato danas na blagdan Kristova uskrsnuća svima katolicima župe Nova Bila, ali također i gledateljima televizije Kiseljak, želim sretan i blagoslovljen Uskrs. Uskrs, najveći kršćanski blagdan, posebno se dočekuje u župi Svetoga Duha u Novoj Biloj. Nakon misnoga slavlja na sam Uskrs, običaj je da mladi posjete rodbinu i starije. Blaguju se posvećeni doručak te uskršnji kolači. Hrvatski kulturni centar sa crkvom usko surađuje već godinama. Ističu kako su ponosni na dobru suradnju. Kako sam predsjednik Hrvatskog kulturnog centra navodi, prate sve značajnije događaje vezane uz crkvu, ali i općinu Travnik. Evo već 8. godinu zaredom, limena glazba naša Nova Bila ovdje u župnoj crkvi Svetog Duha u Novoj Biloj svira misno slavlje povodom najvećeg katoličkog blagdana Uskrsa. To je već postala i tradicija. Znači, glazba uz božićni koncert koji organizira u Travniku pridonosi na ovaj način za Uskrs. Osim sastava limene glazbe, unutar Hrvatskog kulturnog centra djeluju i brojne druge sekcije, na čiji rad su ponosni članovi centra. Svoje zadovoljstvo nastupom u župnoj crkvi u Novoj Biloj ne kriju članovi sastava limene glazbe. Sretni su što su, kako kažu, imali priliku učiniti Uskrs još posebnijim, jer na posljedku, Uskrs je dan kada slavimo pobjedu života nad smrću, dan kada je Isus pobjedio samu smrt. Uskrs je dan radosti, dan kada se uistinu isplati biti nositelj radosti i mira.